Plazma šnit torta, sastojci za svetlu koru, 14 belanaca, 22 kašike brašna, 8 kašika, griza, 2 kašike sirćeta za tamnu koru, 14 belanaca, 22 kašike šećera, 6 kašika, prezli, 2 kašike sirće, 12 kašika mlevenih oraha, 2 kašike brašna za fil. 28 žumanaca, 24 kašika, šećera, 2 margarina, 450 g plazma, keks 500 g šlaga, 4 do mleka, 150 g čokolada za dekoraciju, 100 g bele, čokolade priprema umutite čvrsto belanac, postepeno dodajite šećer i mutite dok se šećer ne istopi. Isključite mikser pa dodajte griz i sirće. Lagano promešajte i sipajte u pleh koga ste obložili pek papirom peći na 200 c, dok ne porumeni. Za tamniju koru umutite prvo belanac u čvrt šam. Postepeno dodajte šećer i mutite dok se šećer ne istopi. Isključite mikser pa dodajte prezle, sirće, orah i brašno. Lagano promešajte, sipajte u pleh koga ste obložili pek pajrom i pecite na 200 c dok ne porumeni. Kore ostavite da se ohlade. Žumanca i šećer umutite mikserom penasto i onda skuvajte fil na pari. Šlag umutite čro sa mlekom. Margarin umutite penasto, dodajte hladan fil, plazmu i umućeni šlag. Masu podelite na dva dela. U jedan deo dodajte otopljenu čokoladu, a drugi ostaje žut. Finalni postupak, svetla kota, taman fil, tamna kora, svetli fil tortu dekorisati izrendanom belom čokoladom. Uživati u divnom ukusu. Prijatno! Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.